Drugi uzrok koji je spomenuo Ibn Qayyim al-Džauzi jeste nepodobnost. Nepodobnost, da nisi podoban za uputu. Ne do Allah, da čovjek nije podoban. Kako nije podoban? Da čovjek može u potpunosti poznavati istinu, ali za njeno prihvatanje je uslov čistoća i ispravna, iskrena namjera. Čovjek može poznavati koliko ljudi danas, subhanallah, ne zna ih mnogo, ali ima dosta ljudi koji poznaju istinu, u koju pozivamo i u koju vjerujemo. Ima dosta ljudi koji znaju ono na čemu smo. I upravo zbog toga se opiru našoj davi i našoj vjeri i našem pozivu. Baš zbog toga što znaju. I zbog toga što znaju karakter našeg poziva, a to je poziv svih vjerovjesnika i poslanika, upravo zbog toga nas optužuju za neko pretjerivanje, umišljeno ili za neko sektašenje ili za neko donošenje nečeg novog zato što ne poznaju vjeru. Ali poznaju naše stavove, poznaju ono na čemu smo, a ja kažem poznaju islam. Time poznaju tevhid i time poznaju islam, nisu kafiri kufrom džehla, ali su nepodobni jer nemaju čistoću i namjeru kojom treba prihvatiti istinu. Kao što voda ne prodire u skamenjenu zemlju i iz nje ništa ne niče, tako ni iman, ni znanje ne prodiru u okorjelo, potamljeno, nemarno srce. Treba se toga bojati, dakle nakon spoznaje, da li čovjek želi istinski da prihvati istinu nakon što je došla do njega. A nema nikakvog dokaza šerijatskog da je odbije. Najčešće ljudi koji se s nama raspravljaju nama zamjeraju, nemaju nikakvog dokaza šerijatskog pa ni logičkog, a logika nije dokaz uvijek u ovoj vjeri. Allahov din jeste logičan, nego Allah da je Allahov vjera nelogična. Ali logika sama po sebi, moja, tvoja, nečija treća, nekih lingvista ili nekih filozofa ili nekih apologeta, ehlul kelama i slično, svačiji racio, svačiji razum i razmišljanja ne mogu biti dokaz. Znači dokaz kitab i sunnet, a kitab i sunnet nikada nisu u razilaženju, u koliziji sa ispravnim razumom i sa ispravnom logikom. Pa kažem da je se treba ovoga bojati, da mnogi ljudi znaju, ali onda i pored toga što nemaju nikakvu dokaza da to nije istina, oni je ne prihvataju. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Yunus 96-97 ajetu kaže: Inna ladina haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minun. Oni na kojima se ostvarila riječ svoga gospodara, ovdje se na riječu gospodara misli na kadar Allah tabaraka wa ta'ala, na njegov sunnet u smislu, ne na sunnet praksu kao što je to u šerijatskoj terminologiji sunnet poslanika sa sredem, niti na riječ Allaha, ne misli se ovdje na riječ njegovu u smislu riječ objave, jer ima wala mubeddila li kelimatillah, nema promjene Allahovim riječima, ne misli se na nasah, na derogaciju, dokinutost, ne, već se misli na Allahovu odredbu. Dakle, Allah kaže, oni na kojima se ostvarila riječ svoga gospodara, njegova sudbina, njegov kadr, neće vjerovati wala uđa'atum kullu ajatin hatta yarawul adab al-alim. Pa makar im došao svaki dokaz, sve dok ne vide bolnu kaznu. Neće vjerovati oni nad kojima se ostvarila riječ svoga gospodara, što je ostvarenje njegove riječi, njegove određenja da će ostati nevjernici. Možemo slobodno da to malo dotižimo, samo to znači u smislu oni za koje Allah subhanahu wa ta'ala propisao da će biti i ostati nevjernici, neće ti povjerovati, pa makar im došli svi dokazi, sve dok ne vide bolnu patnju. Također u suri Yunus u 102. ajetu kaže: "Qul inzuru madha fis samawati wal ard." Reci, pogledajte, gledajte ono što ima na nebesima i na zemlji, "wa ma tughni al ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun." A neće koristiti ajeti ni opomena narodu koji ne vjeruje. Reci, pogledajte, gledajte što ima na nebesima i na zemlji, ali ipak neće onima koji ne vjeruju, oni koji su nevjernici, narodu nevjerničkom, neće koristiti ni svaki dokaz, niti bilo kakva opomena. Također u suri Al-Baqare, vajet ima svima nama dobro poznati, inna ladina kafaru sawa'un alayhim an anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Oni koji ne vjeruju, njima je svejedno, potpuno je svejedno, opominjao ih ti ili ne opominjao, oni neće vjerovati. Dakle, ovo je drugi uzrok, nakon neznanja, čovjek ne zna i zato je nevjernik, drugi zna istinu, ali je neće, jednostavno njegovo srce nije podobno, nije prikladno, nije podesno, kao što tvrda zemlja, okorjela zemlja, kameni teren, ne prima vodu, tako ne prima znanje, niti prima imanje.